glavni zagrebački trg prije 1990. izgledao je posve drugačije. Nije bilo ni spomenika Banu Jelačiću, a kamoli da bi se u izlozima našle božićne jaslice. Komunizam je sada prošlost. Jaslice su izašle iz tišine domova. A u Hrvatskoj cijele godine djeluje Udruga prijatelja hrvatskih božićnih jaslica. Josip Solić iz Velike Gorice jedan je od članova i autor različitih tematskih jaslica. Turopoljske, ledene, vodene, zelene. Kod njih dominira boja, pa je kao grafičar zaključio da je najbolje poigrati se nijansama. Svaki dan mi je Božićka, ali kažu mi prijatelji, ne. Zato što, gdje god idem, gdje god šta ono vidim, uvijek mislim, ovo bi bilo zgodno uzeti u šumi, u dućanu. U udruzi je i sestra Samuela Premužić. Pripada redu Družba naše Gospe, nastalom upravo u Božićnoj noći. Cijele godine prenosi drugima sve svoje znanje o izradi figura od perušine. Stvarajući ih, proživljava život svake od njih. Niti jedna nije ista. Do sad ih je darovala više od 1000. Isus, Marija i Josip moraju biti uvijek najljepši, najljepše figure od najljepše perušine kad radim, jer jednostavno mislim da se ne može ono napraviti nešto samo da napravim. Bračni par Medvedovski iz Jastrebarskog nekada jaslice radi i duže od godinu dana. Stalno ih nadograđuju. Đurđica skuplja figure po cijelome svijetu i šiva im odjeću, dok Franjo neumorno uređuje kuću. Na njoj je težište. To je replika njegove djedovine iz 1801. Tako za njih nikada ne prestaje potpuni osjećaj obiteljske sreće i sjećanje na bezbrižno djetinjstvo. Pa dobro, nije to. To je s jedne strane igranje i zabavljanje, a s jedne strane ja mislim da je korisno da se možemo relaksirati, odmoriti, a s druge strane da mladim naraštajima pokažemo kako se neka živilo. U Zagorju pak cijelo selo Plemenšćina čuva jednu od najstarijih tradicija hrvatskih jaslica. Zovu ih Betlehemi. Kod njih je najvažnija drvena pozadina za koju su majstori nekada nalazili nadahnuće u dvorcima i crkvenim kapelicama. Branko Bunić ove je dobio na dar od oca kad se rodio. Dragica Bunić čuva jaslice muževih predaka. Stanko Bunić svoje je napravio 1961. dok je bio nepokretan, kao zavjet za ozdravljenje. Nikome ih ne bi dao, jer vjeruje da je zahvaljujući njima prohodao, ali će vrlo rado izraditi nove, potaknut pohvalama drugih umjetnika jasličara. Udruga je posebno ponosna na redovito sudjelovanje na međunarodnim izložbama jaslica u Rimu. Župnik Milan Juranić iz Zagorskih sela dva je puta tamo izlagao. Svetu obitelj smjestio je u zvijezdu, po čijem se tragu spuštaju tri kralja. Bjelina dočarava božansko i uzvišeno. Obično kad me pitaju zašto ja imam bijele boje, pa rekao da imate i vi nešto kreativnoga, nešto radite, da se zamislite to u boji. Umjetnici iz Hrvatske udruge jaslica izlaze u javnost samo u blagdansko vrijeme. A da bismo mi u to vrijeme godišta mogli uživati u njihovim djelima, za njih je svaki dan Božić.